Hvala lijepa Zoltane, dobar dan svima. Evo, malo neobično što je sjednica u četvrtak, ali s obzirom da smo bili u Parizu na sastanku sa vijećem OECD-a i sa glavnim tajnikom OECD-a, gospodinom Cormanom, premjestili smo naš sastanak na četvrtak. Nekoliko temeljnih napomena. Prvo, izrazili zadovoljstvo sa daljnim usporavanjem stope inflacije. Kao što ste vidjeli, nakon kolovoza, kad je inflacija bila 7,8%, rujna 6,7%, sada je u listopadu usporila na 5,8%. Očekujemo daljnji nastavak toga trenda, jer vidimo da je paket vlade, dakle one koji smo donijeli u rujnu, zajedno sa mjerama koje smo poduzeli i sa očito vrlo jasno prepoznatljivim padom cijena koji se odnosio i na cijene hrane, pića, duhana, pa isto tako i cijena energenata, rezultirao time da se stopa inflacije na mjesečnoj razini usporava. Mi očekujemo da se taj trend nastavi i dalje do kraja ove godine, a još više naravno u 2024. Izvijestili smo i o sastancima Europskog vijeća, sastancima europodručja, ovom velikom posjetu Parizu, susretu s Macronom, susretu sa vijećem OECD-a, razgovarali o reformi i reviziji višegodišnjeg financijskog okvira, dakle ono što je bilo dogovoreno 2020. u odnosu na 2023. Tada nije bilo niti ove situacije ruske agresije na Ukrajinu, nije bilo intenziviranja nezakonitih migracija, nije bilo niti ovoliko velikih prirodnih nepogoda koje zahtjeva veći angažman i financijsku potporu državama članicama kada je riječ o štetama koje nastaju. Također, razgovarali smo i o situaciji na Bliskom istoku, razgovarali o zaključcima Europskog vijeća u kojima je sadržana temeljna pozicija Hrvatske, a to je snažna osuda terorističkog napada Hamasa na Izrael koji se dogodio 7. listopada, pravo Izraela na svoju sigurnost, na samoobranu, ali uz poštivanje međunarodnog i humanitarnog prava, isto tako zaštita civila na području Gaze, humanitarna pomoć, pauze humanitarne kako bi se tim koridorima dostavila pomoć stanovništvu u pojasu Gaze, a isto tako i podsjetili na odluku hrvatske vlade o upućivanju 250.000 eura vrijedne humanitarne pomoći za ljude u pojasu Gaze. Danas je, kao što ste vidjeli, 22 od 23 hrvatskih državljana izašlo iz pojasa Gaze u Egipat, samo jedna osoba ostala svojom voljom. Zahvaljujem tu i našim diplomatskim predstavnicima, isto tako zahvaljujem naravno i katarskoj diplomaciji koja nam je u ovom konkretnom slučaju bila od pomoći. Razgovarali smo i o drugim političkim temama važnim za vladu, priprema proračuna. Evo, upravo ministar Primorac predstavlja konture proračuna kojeg smo danas popodne raspravljali na jednoj zatvorenoj sjednici vlade, nakon sjednice vlade. Ministar Piletić, reformu mirovinskih fondova, također i Marija Vučković, ministrica poljoprivrede, situaciju iz afričke svinjske kuge, ministar Božinović u vezi današnjih razgovora u Trstu sa ministrima unutarnjih poslova Italije, odnosno Slovenije. To je ono što je u ovom trenutku najbitnije. Zadovoljni smo što nam je Europska komisija pozitivno ocijenila ispunjavanje svih kriterija indikatora oko novih 700 milijuna eura koji će biti dostavljeni krajem ovog mjeseca Hrvatskoj iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Time smo ispunili od do sada u tom roku planiranih 104 kriterija, 104 u potpunosti na vrijeme ispunjena i verificirana, što je najvažnije. I time smo sa uskoro doznačenih ukupno 2,9 milijardi eura prva članica Unije koja pri korištenju sredstava iz instrumenta EU iduće generacije prošla 50% alociranih sredstava koja su bespovratna. Dakle, tu smo po brzini apsorpcije prvi, što je dosta zanimljivo i korisno za Hrvatsku. Također smo se prisjetili, da se ne zaboravi, jeli, mi smo prošli tjedan, kao što se sjećate, postigli dogovor i sa sindikatima javnih i državnih službi i to u vrlo brzom roku, kao što sam i rekao, da će biti čak i bez moje osobne participacije, dakle, slušali smo mi to igrokazu, na način da su ministri, naravno na temelju naših dogovora i razgovora i visokog stupnja povjerenja,
u socijalnom dijalogu sa ključnim sindikalnim predstavnicima državnih i javnih službi usuglasili 5% povećanje osnovice za plaću u listopadu koja će se isplatiti sada u studenome, plus dizanje božićnice sa 232 eura na 300 i naravno novo pravo uskrsnica od 100 eura koja slijedi naravno za vrijeme Uskrsa. To je ono što je u ovom trenutku po meni bilo najbitnije. Potpredsjednik Medved je izvijestio o ovoj situaciji vezano za Vukovar i obilježavanje 18. studenoga. Sutra evo najavljujem sjednicu otočnog vijeća koja će biti u Zadru, što je isto dobro i korisno, koju priprema ministar Erlić. Dakle, velika dinamika, jako puno tema, kao što je to i inače slučaj što se tiče rada naše vlade. Ako imate neko pitanje, izvolite.